za sada, nismo uvalili ništa, bilo je jako puno komentara, komentari su bili dominantno vezani uz primjerice porez na dodanu vrijednost, uz prijedloge o potrebi širenja obuhvata dobara i usluga na koje bi se trebala primjenjivati snižena stopa poreza na dodanu vrijednost. Isto tako bilo je komentara i prijedloga da se pravi za ulazak u sustav poreza na dodanu vrijednost poveća i tako niz drugih komentara i prijedloga za koje smo smatrali u ovom trenutku da nisu opravdani. Pojasnili smo već i argumentirali detaljno iz kojeg razloga ne širimo taj proizvoda na koje se primjenjuje snižena stopa PDV-a. Kao i sve ostale elemente, bilo je već jako puno govora i prezentacije i predstavljanja ovih poreznih izmjena u različitim krugovima sa različitim dionicima, pa evo, mislim da nema potrebe stvarno da nešto dodatno ili što pojašnjavamo, ali nisu najvjerojatne stope rasta su u biti konzistentne. Mi ako govorimo recimo o fiskalizaciji i prometu gotovinom i o iznosima fiskaliziranih računa, možemo reći da je primjerice taj rast u odnosu na prošlu godinu oko 20%. Evo, pa mislim da u skladu sa tim možemo zaključiti o kakvom porastu se radi. Dominantno kad govorimo o fiskalizaciji u prometu gotovinom, porezni prihodi sa te osnove su prihodi od poreza na dodanu vrijednost, s obzirom na širenje obuhvata sniženih stopa u odnosu na prošlu godinu, ipak su ti porezni prihodi od poreza na dodanu vrijednost nešto niži, odnosno stopa rasta je nešto niža od stope rasta iznosa po fiskaliziranim računima. Recimo da je to otprilike 15% u kontekstu prihoda od poreza na dodanu vrijednost. Ja ne znam kada sam zadnji puta bio na sladoledu, da vam budem iskreno potpunosti, to bi često imao radni dan. Počeli smo nešto prije 8, završio sam sa onom zlatnom bilancom, mislim da smo bili gotovi negdje oko 10 na večer, mislim nisam stigao ni ručati taj dan, ni bilo što kako bi kazao da jako mi je teško dati nekakav osoban komentar na to, ali u svakom slučaju općenito porast cijena je nešto što nas brine i kada čujete koliko te cijene rastu, to je nešto što je u svakom slučaju neprihvatljivo i moram priznati da me na neki način to i plaši osobno. Dakle, strahujem od dugoročnih učinaka takvog porasta cijena. Mi smo, kao što znate, pokušavali to analizirati i gledali smo na koji način snižavanje poreznih stopa utječe na cijene proizvoda. Isto tako pratimo kontinuiranu situaciju. Ministar Filipović je proaktivniji sa bijelim listama. Mislim da postoji opravdana bojazan da ukoliko cijene nastave rasti tom dinamikom, iako službena statistika koja govori o inflaciji ukazuje na kontinuirano slabljenje inflatornih pritisaka, cijene pojedinih proizvoda, pa između ostaloga i kuglice sladoleda koju navodite, ja ne znam da je tolika cijena, je nešto što zabrinjava i što može ozbiljno ugroziti i turističku sezonu i općenito gospodarstvo, ozbiljno skrozično osjetljivo i posebno sada u ovim okolnostima. Ministrica Brnić će vam vjerojatno u nastavku govoriti i o turističkoj sezoni, ali s obzirom na signale koje dolaze sa tržišta, dolaze naši turisti dominantno, čuli ste da je već Njemačka u tehničkoj recesiji, brojna druga gospodarstva također su izložena brojnim rizicima. Moram priznati da osobno imam jednu bojazan u smislu ostvarenja dobrih rezultata s obzirom na najave ekonomske situacije u tim zemljama i cijene koje su doista prevelike.